Sudah pas sekarang. Bravo, bravo. Svaka im čast. Anđo iz osnovne škole iz Slanoga. Lijepi pozdrav svima, dobro vam jutro. U studiju imamo bogato društvo. Ovdje s nama su i voditeljice folklornog ansambla osnovne škole Slano, Marija Bendo, dobro jutro. I Klara Bojanović, dobro jutro. Ali s nama je gospođa Katica Tomac, predsjednica organizacijskog odbora festivala dječjeg folklora i Kutine. To će biti predstavljeno. Dobro jutro. Evo, za početak, koliko će skupina nastupiti na ovogodišnjem festivalu? Poskakivali da je poskočica bilo u tijeku, drugo je bilo u tijeku.
dosta nas je zajedno nas je oko 20-ak. Evo, htjela bih par riječi reći o ovoj folklornoj skupini Mali Liđa, koja djeluje pri osnovnoj školi Slano. Inače, folklor djeluje pri Kudovima, mi smo pri osnovnoj školi Slano već 36 godina. Dakle, imamo stvarno jako dugu tradiciju, puno generacija koje su se naučili baljati, svirati vjericu. Što znači baljati za naše djece? Evo, ja sam morala reći naše djece. Tako da smo jako ponosni na tu našu djecu, jer kad ih vidite kako baljaju, evo, vidjeli ste, sve se malo zaigra. Kako se bali Ja mogu to reći neku svoju iskustvu, obzirom da sam ja bila jedna od njih prije par godina i isto imala i tu tremu i isto se bi zaigrala isto kad se čuje ljerica i bila na ovom istom natjecanju. Pripreme su duge, imaju van nastavne aktivnosti u školi, to Marija zna malo više od mene, ali vjerujem da su svi oni jako ponosni što se danas zove i da su sretni da će nam vas da super iskustvo kao što je i meni bilo prije 3 godina. Kada sam ja pripala,
predsjednica organizacijskog odbora i predsjednica Kuda Ivančice i njihovog velikog zalaganja, njihovih roditelja da se opet ovaj festival održi prije toga i da bi došli ovdje. Znači, želim vam da budete svih objednici jer vi ste svih objednici. Evo, dragi moji folkloraši, to je folklorašice i folkloraši, mali, dame i gospodo, sve skupo pozdravljamo mi gradonačelnika Velekog gospodina Andrije Rudića i svoje osobno ime. Evo, negdje nam je čast i zadovoljstvo što sam danas s vama ovdje i što ću pratiti vas malo na programu. Kao što je Kaja rekla, vi ste svi pobjednici. Ovo je zbilja, ja ne znam da li Hrvatska ima ovakvih festivala, ali vjerojatno u nekim drugim gradovima Hrvatske ima. Thank you.
Thank you.
vjetar kad mi zamra petra u neki tuđi svijet. Ma gdje god bio uvijek sjeća me drag, mladosti moje cvijet. Dalmacijo, opet na tebi vraća puta kao nekad snivam tu. U krilu tvom, ko sunca sjaj, tvoja me slika prati svud, jedinstvo moga topli skut.